Sad uzmi energiju zemlje, uzmi cijelu planetu, prozri plavo nebo s druge strane, Australiju. U Australiju je drugo nebo. Sad podigni to nebo, zemlju, visinu pupka. Sad srednji prst usmjeri prema pupku. The middle finger is look there. Misli srednji prst se prodire u wingman stiga nakon pupka. Sad dlanovi dole. Gdje ti ruke se prodiru plavo nebo. Sjeti da se opuštaju ruke. Cijelo se opušta. Kraljevica raste. Patajte se pupka i wingman. Smijeni dlanove i srednje prste prema pupku. Tu. Sad stavi ruke ispod pazuha. Prste ispod pazuha. I sad usmjeri te dlanove naprijed. Kad imaš jednu tešku loptu, smjeri ju naprijed. Uzmi energiju iz prirode i stavi srednje prste tu u čelo i na pravu stranu vrata. Sad narasti prste u plavo nebo i odi okolo. Do širine, znači do ove pozicije. Kad dođeš tu, onda smjeriš dlanove na dole i na dole. Još, onda nešto kupiš. Ali ne samo rukicama, nego cijelo tijelo. Kupi energiju zemlje, prirode, jezera, rijeke, planine. Kupi gorivo, mentalno, aktivnosti fizički. Fajn. Još korači malo gore. Ruki polako, ruki polako. Ovo je prvi dio vježbe, opening, otvaranje. Smijenite prste naprijed, first part of exercise, prvi dio. Leđa nazad, brada nazad, opusti noge stopala, osjeti kako raste, dole, gore, lijevo, desno, lijevo, napred, nazad, osjeti kako raste. Tako je. Osjeti kako rasteš njima, ne? Sad otvori mali prst prvi, drugi, treći, ostavi ovaj trokut tu, usmjeri trokut. Dva. Može i heart, osjeti? Trokut. Sad raširi u širinu ramena. Sad lači i 3 puta skupi čist. 1. Osjeti kako ruke prodiru u nebo. 2. Noge su čusto na zemlji. 3. Brada. Sad raširi ruke. Osjeti kako ruke prodiru što dalje. Opusti sve slabove u tijelu. Nema više artritisa, gastritisa, rostitisa, bronhitisa, reumatoditisa, tako dalje. Znači opusti. Sad 1. I pusti. 2. Osjeti energiju iz cijele prirode, uzmi cijelo tijelo. Sad podijeli to cijelo. Sad 3 puta lači. 1. Koga boli ovo do kraja? Boli? 2. 3. Koga ne boli? Idemo sad gore. Skupi chi, lift chi up, lift chi up, pull chi down, Osjeti kako se protezi od glave do pete. Osjeti kako se protezi, sad spuštaj ruke polako dole, stopala. Osjeti kad ruke prodiru unutra, kad su ruke unutra. Bilo kakav stres, napetost, nervozu, bolest, rumor, pretvori u maglu zid. Do pupka. Glad. Kako? Znaš da glada to pretvori. Uzmi energiju, koliko god hoćeš. Spaja, uzmi čistu energiju, napuni cijelo tijelo s energijom. Podijeli čistu energiju. To sad dijeli, dobiješ još više, je tako? Podijeli, hvala, što ste tu danas. Dijelimo zajedno. Znači, podijeli čistu energiju i upi čistu energiju.
bijeli kičeme. I niješi sumijam bijeli. Ajmo sad lači i napred. Lektiće. Evo i Vesna je stigla, bravo. Bok. 3 puta. Osjeti kako ruke rastu Vesna. Opusti tijelo, noge rastu Vesna. Ajmo lači 3 puta. 1, 2, 3. Sad lift up. Podići gore. Osjeti energiju kako ide stopalo do prstiju. Otvori opet se, opusti se malo. Opusti prste dole, dlanove dole, srednji prst. Uči down, prostići dole, do stopala. Osjeti tijelo prozirno, svi artritisi nestaju, nema prozirno. Nema blokada više, sve je čisto. Sad pusti dole. Lako, prodri unutra pusti. Do tu. Sad okolo. Sad ću krenu leđa da vidite. Sad idete niz kralježnicu dole. Niz kralježnicu. Znala se ja filmić. Je da sam osmatila, prožavala bi uredno. Sad kad dođete do Ovako skupimo ljudi kroz džog. Pa gdje kako ne ljudi ima. Nego me ovaj roštilj, znaš, lopna roštilj, rekao. Neću? Daj. Zašto ne? Pući down. Osjeti se prozirno. Dole. Sa strane. Mislim, vježbu možete raditi brže, ok? Ne morate raditi ovako sporo. Sad tu. Sad gurni desni dlan naprijed. Ubecite. Otvori prstiće. Da, sad okreni mali prst. Zgrabi energiju. Opusti strup, ide u lijevo. Ne znam koja je tu strana, odite tamo. Ruka, ne, tam. Da. Držite poziciju i sada stavite srednji prst i stavite palac na pol srednjeg prsta. I još malo opustite strup, idite okolo strupu. Da okrene leđa. Prodri prstom u beskraj i sad ispod ključne kosti stavi. Sad gurni lijevu. Strup. Prst. Okolo. Prodri prstom u ključne kosti i vrati centar. Sad udahni 3 puta, izdahni i stišći prstima ispod ključne kosti. Ponavljaj za mnom sad zatvaranje. Znači srednje prste u pupak i sad cure stavljaju desnu ruku na pupak i lijevu preko. Ladies. Men, lijeva ruka na pupak, dečkići, desna preko. Close your eyes, otvorite oči i opustite se u pupak. Smijte se svojim pupak. Zaljubite se u svoj pupak. Good girls, bad girls. Yeah, cool. Hannover i Amsterdam, yeah? Cool. Pustite ruke dole. Exercise, finish. This one. Okay.